Kratka priča Čarobna olovka. Mija je bila obična djevojčica. Voljela je crtati, ali njeni crteži nikada nisu ispali kako je željela. Jednog dana, dok je pretraživala staru kutiju u bakinoj kući, pronašla je sjajnu zlatnu olovku. Na olovci je pisalo: "Što nacrtaš? Oživi!" Mija nije mogla vjerovati. Odmah je uzela papir i nacrtala leptira. U trenu, leptir je zamahnuo krilima i odletio kroz prozor. Zatim je nacrtala sladoled i hop! Sladoled se pojavio pred njom, hladan i ukusan. Mija je bila presretna. Počela je crtati cvijeće, igračke, pa čak i mali bicikl. Sve što bi nacrtala postajalo je stvarno. Ali onda je došla na ideju: što ako nacrtam ogromnog medvjeda? Uzela je olovku i nacrtala velikog, smeđeg medvjeda. No čim je završila, medvjed je oživio i počeo skakati po sobi. Mija se uplašila, nije znala kako ga zaustaviti. Brzo je zgrabila olovku i nacrtala ogromnu tortu. Medvjed je ugledao tortu, sjeo na pod i počeo jesti, smiren i sretan. Mija je shvatila da treba biti pažljiva sa čarobnom olovkom. Od tada je crtala samo dobre i korisne stvari: klupu u parku, kućicu za ptice ili cvijeće za baku. A olovka ostala je njena mala tajna. Hehe. Pouka priče: budimo pažljivi s moći koju imamo. Koristimo je za dobro.